Tako si jednu sliku. Thank you.
сейчас я нашу территорию по дороге. Želi nam udariti novi put, da vjerujemo u njega, da
vjerujemo u Boga, da vjerujemo u tu vječnost i neprolaznost, da vjerujemo u te njegove vječne i neprolazne strane. Evo na našem životnom putu, jasno je ono što sam rekao, ne možemo birati kada smo rođeni, niti kada ćemo napustiti ovaj svijet, ali jedino što možemo izabrati u našem životu jest upravo to biti na putu Gospodina našega Isusa Krista. A biti na putu Gospodina našega Isusa Krista znači suobličiti se njemu. I evo kako su njemu apostoli rekli, prošao je zemljom učiniti dobro. I tu je naš životni put, da upravo prođemo ovom zemljom učiniti dobro. Pa evo mi zahvaljujemo dragome Bogu na darovanome životu naše sestre Ane. Zahvaljujemo na svekolikom dobru koje je ona učinila svome suprugu, svojoj djeci, svim svojoj rodbini, prijateljima i znancima. I upravo ta dobra djela, taj dobar put je ključ vječnosti i neprolaznosti. I zato nas Isus evo itekako ohrabruje da činimo dobra djela, jer on kaže na tome put da je on istina koju trebamo spoznati, ali ono što je još važnije, da je on život. Evo mi vjerujemo u život, vjerujemo u Gospodina našega Isusa Krista koji nas vodi i jača. Evo, na kraju želimo zahvaliti u ime obitelji svima vama koji ste došli odpratiti sestru Anu od vječnosti i od neprolaznosti i za sve molitve koje ćete uputiti da upravo njena vječna i neprolazna duša ugleda svjetlost vječnu. Uz riječi zahvale, evo na kraju vođen vjerom i nadom želimo joj reći s Bogom i doviđenja do ponovnog susreta u nebeskom kraljevstvu. Naše srce, molim
mrtve si podio na život, podaj mi našoj sestri Ani život vječni, molimo te. Sestru našu oprao si krsnom vodom i obilježio svetim pomazanjem, primio sada među svete i izabrane svoje, molimo te. Sestru našu hranio si na Gospi tijela i krvi svoje, primio u stolu svoga kraljevstva, molimo te. A naš potrugujemo za svojom sestrom, okrijepi utjehom vjere i nadam u vječni život, molimo te. Izvolimo, Oče naš, za našu sestru Anu, za sve one koji počivaju u ovom grobu i za onoga koji će prvi između nas preminuti da premine u milosti Božjoj. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođe kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, Thank you.